Do danas je preko 150 regija i 4500 lokalnih uprava diljem Europe donijelo odluku o GMO free statusu, te ovom inicijativom za uspostavu Alpe Adria GMO free regije želim potaknuti sve donositelje odluka da se osobno zauzmu da se slične odluke donesu i na lokalnoj, regionalnoj i nacionalnoj razini svih država članica Alpe Adria regije, kako bi uputili snažnu poruku nacionalnim vlastima, ali i Evropskoj uniji, da se građani ove regije ne žele izložiti riziku ispuštanja GMO-a u okoliš. Jednako tako, u svjetlu izmjene evropskog zakonodavstva, koje regulira prava članica da samostalno odlučuju o uvođenju živih GMO-a u okoliš, želim naglasiti da to pravo niti u kojem slučaju ne smije biti narušeno. Prirodno bogatstvo Alpe Adria regije u svojoj raznolikosti i jedinstvenosti blago je nemjerljive vrijednosti koje treba sačuvati i za generacije koje tek dolaze. Ispuštanje živih GMO-a u okoliš to blago može ugroziti isto kao i proizvodnju hrane na tradicionalan način, te se već niz godina kroz svoje političko djelovanje uporno zalažem za uspostavu Alpe Adria regije slobodne od GMO-a. U Republici Hrvatskoj, zajedno sa stručnom i zainteresiranom javnošću, postigli smo da sve županije donesu odluke kojima su na svom području zabranile ispuštanje živih GMO-a u okoliš, pa i u pokusne svrhe, te je temeljem tih odluka Hrvatska postala GMO-free država. Preferencijalni glasovi hrvatskih građana, na temelju kojih sam dobila mandat u Europskom parlamentu, omogućili su mi da to nastojanje podignem na evropsku razinu.